Od 2005. godine pa sve do danas kontinuirano se odvija obnavljanje kazališne zgrade, koje kulminira obnovom velike koncertne dvorane, a nastavlja se obnovom pozornice, koja je napokon zasjela punim sjajem. Prije službenog otvorenja pozornice, kada će na daskama koje život znači biti izvedena monoopera Dnevnik Ane Frank, kazalište u društvu intendantice Jasne Jakovljević obišao varaždinski gradonačelnik Neven Bosilj. Pozornica je izgrađena od dasaka oregonskog bora iz Kanade, koje su nabavljene uz pomoć Ministarstva kulture, grada Varaždina i donatora. Te daske imamo jedino mi u Hrvatskoj i dobili smo ih zapravo za vrlo povoljnu tvorničku cijenu, jer ona daska koju bi kupovali u Njemačkoj ili Sloveniji bilo bi trostruko skuplja. Što se tiče, evo, danas je zasjelo i gledalište, portal, svod, luster i obavljena je restauracija uz pomoć gospodina Zlatka Genca, koji je također restaurirao i napravio koncertnu dvoranu prije 3 godine. Znači, evo, gledalište, mezanin, portal, svod. I ostaje nam, znači, prvi kat i lože balkon, ali u međuvremenu je odlukom Adris zaklade kazalište dobilo 150.000 kuna kojom se bude obnovilo prvi kat loža, a sredstvima Ministarstva kulture će se dovršiti cijelo gledalište. Ovakav pot je stvarno nešto rijetko, tako sam rijetko u životu vidio, a puno sam se bavio drvom, tako kvalitetno drvo. I to je sigurno, i boja je odlična, napravljena upravo baš za pozornice, tako da smo tu pogodili super stvar. Imamo i mekani pot koji je na gumama, koji vibrira, dakle, zapravo ne vibrira, nego omekšava skakanje, letenje, plesanje, tako da će zadovoljiti, nadam se, sve potrebe. No, u vezi pozornice mogu reći da smo još napravili i ove podizne platforme koje su, evo, sad u funkciji najdoljnjeg položaja, mogu biti u skoro svakom položaju. I ono treće, ja se nadam da će to isto uspjeti, treći dio pozornice, to je krov, odnosno nastrplje koje bi trebalo držati sve te cugove koje mogu onda dizati sve te stvari koje su vezane za predstavu. Varaždinski gradonačelnik Neven Bosilj naglasio je kako Varaždin ovime ne dobiva samo lijepu zgradu, već će se krenuti u zanavljanje ansambla, te će Varaždinsko kazalište postati jedan od centara kazališta i teatra u Hrvatskoj. Uloženo je preko 2,5 milijuna kuna u ovu obnovu svega. Ostalo je samo da se pretapiciraju stolice u gledalištu i da završimo ove lože, i onda će cjelokupni interijer ovog našeg HNK u Varaždinu i ova naša pozornica zaista zasjati u punome sjaju. Želim reći da će grad pružati podršku i dalje HNK-u, ne samo u ovome materijalnom smislu obnove, nego i u zanavljanju umjetničkog ansambla. Znači, jedna od mojih odluka je bila da sam potpisao zapošljavanje 3 glumca već ove godine, potrebno je još glumaca, ja mislim da će mi doći zahtjevi do kraja godine i bit će odobreni za još nekoliko glumačkih angažmana u našem kazalištu, zato jer kazalište ne čini samo lijepa zgrada i prekrasna pozornica, kazalište prije svega čine ljudi, glumci koji glume u tom kazalištu, ali i naše tehničko osoblje i svi ostali.